stol na kojem su se okupili predstavnici udruga mladih iz cijele županije. Glavna tema sastanka mladih je međugeneracijsko razumijevanje i borba protiv nasilja. Cilj je približiti mlade te ih uključiti u sve aktivnosti grada i županije. Dubrovačko-neretvanska županija želi doprinijeti aktivnostima Ministarstva obitelji, branitelja i međugeneracijske solidarnosti Republike Hrvatske, a koje se u prvom redu odnose na poticanje aktivnog sudjelovanja mladih u svim područjima društvenog života, a sa osobitim naglaskom na međusobnu komunikaciju, dijalog i razumijevanje među generacijama. Kroz razmjenu ideja i želja pokušali su otvoriti neke nove programe i projekte. Kako bi mladi pitali što oni žele, koje su njihove potrebe i na neki način započeli suradnju, jer je cijela sljedeća godina, znači od današnjih dana pa nadalje, se obilježava stvari Međunarodna godina mladih i pokrenuli bi se nekakve zajedničke aktivnosti vezano i za kulturna nekakva događanja i za prevenciju recimo nasilja među mladima, prevenciju ovisnosti i tako. Osim što su predstavnici udruga izrazili svoje potrebe i vizije, progovorili su i o nasilju među mladima. Činjenica je da nasilje se povećava u društvu i da to definitivno treba djelovati da se smanji kroz ovakva druženja i kroz ovakve neke zajedničke projekte koje mogu udruge organizirati. Grad Dubrovnik i županija već godinama financiraju projekte udruga mladih. Ovakav događaj, okupljanje svih mladih, je prilika da osim što koriste fondove izraze svoje stavove i ideje te na taj način aktivnije utječu na upravljanje gradom i županijom. Za nesebično služenje drugih